Poštovani gledatelji, dobra vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Premijer je najavio ograničavanje rada nedjeljom. E sad, hoće li Ustavni sud i ovaj put srušiti tu odluku? Hoće li trgovine nedjeljom veći dio godine biti zatvorene? Što to znači za turističku zemlju? Je li odobrenje rada na 16 nedjelja godišnje dovoljno za većinu trgovaca? Hoće li djelatnici neke tvrtke bez posljedica moći nedjeljom odbiti doći na posao? A gosti večerašnje emisije su Zlatica Štulić, predsjednica Sindikata trgovine Hrvatske. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. S nama je i Nataša Mikuš-Žigman, državna tajnica u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja. Lijepo je se vidjeti, dobro večer. Dobro večer. S nama je i potpredsjednik Udruge trgovine Hrvatske udruge poslodavaca, Mirko Budimir. Dobrodošli. Dobro večer. I ekonomski analitičar Damir Novotni. Dobro večer, gospodine Novotni. Dobro večer. Gospođo Mikuš-Žigman, Ustavni sud je već u više navrata srušio zabranu rada nedjeljom. Zašto mislite da bi ovaj put bilo drugačije? Što se to događa? Prije svega ja bih koristila u stvari termin regulacije, odnosno reguliranje rada nedjeljom, što prema određenim pravnim aktima, primjerice ovaj, mislim tu na konvenciju o odmoru u radnom tjednu, jel? I prema Europskoj socijalnoj povelji u stvari imamo ne samo pravo, nego i dužnost učiniti. Znači, regulirati u stvari rad i odmor u tjednu na način kako je to običaj i tradicija u našoj zemlji. Ustavni sud nije sporio, dakle, upravo pravo da se regulira to na taj način, odnosno da se odredi dan tjednog odmora. Čak dapače, u svojim odlukama Ustavni sud je i rekao da Hrvatska u svom pravnom sustavu ima pravo na taj način to učiniti i da pitanje reguliranja radnog vremena nije pitanje ustavnosti, odnosno nije ustavno pitanje. Ono što je Ustavni sud u svojim odlukama do sada odlučio, odnosno osporio, su iznimke, odnosno način na koji su one bile prethodno propisane i zaključio je da način na koji su do sada bili uređene, dakle izmjene i dopune zakona, da nisu bile razmjerne, odnosno uravnotežene. Mi smo iz tog razloga, dakle, ovog puta kada smo pripremali ove izmjene i dopune zakona o trgovini, upravo pazili na tu jednu ravnotežu i razmjernost između potreba gospodarstva, potreba naših građana u smislu prava na tjedni odmor i vremena koje žele provesti sa svojim obitelji i sa treće strane potreba potrošača na način da im bude dostupna trgovina i sve ono što trebaju obaviti u trgovini kada je to njima potrebno. Jel treba to baš sada? Kažu da ide recesija iduće godine. Duše, nama će biti ove godine dosta dobar rast, ako je suditi po ovim procjenama. Međutim, ako se jedan dan u tjednu zabrani rad, onda se može očekivati neki pad potrošnje. Ili će se to preraspodijeliti? Što vi očekujete? Pa evo, ja bih ponovo, dakle, spomenuli ste zabranu rada. Ono što mi ovim prijedlogom propisujemo, odnosno predlažemo, je da nedjelja bude kao opće pravilo, dakle da nedjelja bude neradna. Međutim, upravo ste i uvodno spomenuli, dakle 16 nedjelja u godini dana bi bilo radno, što znači da poslodavci mogu u tih 16 nedjelja organizirati posao na način kako im je to primjereno, odnosno kako smatraju da im je potrebno. I isto tako su propisane upravo i te iznimke koje se temelje uglavnom na tri glavna načela, dakle da se osigura kontinuirana opskrba naših građana tamo gdje je to potrebno, primjerice na benzinskim postajama, u zračnim lukama, autobusnim kolodvorima, dakle tamo gdje je to javna potreba u smislu osiguranja javne usluge. Čekajte, znači kiosci su isto iznimka onda? Kiosci bi bili iznimke i... Što je s pekarnicama, ne znam, kupnje kruha? Tako je, predvidjeli smo dakle da kiosci i pekarnice rade do 13 sati, jel? Dakle, da... Nedjeljom, tako je. Dobro, drugi mogu dakle odabrati hoće li se ti izuzeci odnositi na turističku sezonu ili razdoblje prije Božića ili kad god žele u ostalom. Pa upravo tih 16 nedjelja u godini dana, što je 4 mjeseca, omogućava da poslodavac može zadovoljiti one potrebe koje ima ovisno o tome u kojem se području nalazi. Dakle, mi smatramo da će onda oni koji rade u
turističkim područjima, dakle birati ljetnu sezonu da rade nedjeljom, a drugi primjerice koji nisu u turističkim područjima na drugi način regulirati to radno vrijeme. Dakle, tih 16 nedjelja bi trebalo zadovoljiti potrebu i turističke sezone i predblagdanskog vremena u smislu pojačane potrošnje. Dobro, e sad, što se ovo odnosi, ovo što je premijer rekao, dakle da tko neće raditi nedjeljom, ne mora raditi. Što ako ima, ne znam, neka djelatnost koja ima nužni rad nedjeljom i svi kažu, e, ali ja ne želim. Pa to je ono što sam prethodno rekao, dakle nužne djelatnosti će raditi primjerice tamo gdje se treba osigurati javni prijevoz, dakle trgovine koje su pridružene upravo autobusnim kolodvorima, željezničkim postajama će biti otvorene. Isto tako će biti otvorene primjerice trgovine gdje potrošači uobičajeno kupuju nedjeljom, kao primjer mogu navesti kulturne objekte, centre za posjetitelje. Dakle, građani uobičajeno ne odlaze u takve prostore radnim danom zbog toga što rade, nego ih posjećuju nedjeljom. Dakle, to su u pravilu dućani koji nisu trgovine široke potrošnje, malo prodaja, nego su to suvenirnice. Dakle, njih ne bismo zatvorili. Jel? Tako da se pokušalo voditi računa da je to jedan izbalansiran prijedlog koji odgovara na potrebe potrošača koje su u nekim slučajevima specifične. Gospođo Štulić, koliko danas jedna blagajnica u maloprodaji zaradi ako radi u nedjelju? Čuo sam neki šokantni podatak da ako radi nedjeljom dobije 32 kune više. Da, ovo što smo konkretno razgovarali prije emisije, to je konkretan obračun koji smo mi vidjeli. Dakle, žena je dobije 4 kune po satu i sad koliko sati radi tu nedjelju, toliko dobije više na svojoj plaći. Koliko je prosječna plaća blagajnice u trgovini? Pa evo, podatke koje mi imamo kao sindikat trgovine koje prikupljamo, radi se o prodavačima. Dakle, to je negdje, evo, točno 5.923 bruto i 4.658 kuna neto. To je plaća koju mi prikupljamo gdje imamo organizirani sindikat, dakle u cijeloj Hrvatskoj jako puno tvrtki. Prosječna plaća u trgovini je znatno veća, međutim, mi kad govorimo o plaćama, prvenstveno se referiramo na plaću prodavača, koja je doista... Znači, prodavač ima 4.600 i... 4.658 neto. Da, to je ono što dobije u netu. I onda se poslodavci žale kako nema prodavača. Ne mogu naći radnu snagu. Danas je, da, problem sa prodavačima velik, ne samo sa prodavačima, to je problem sa nekim stručnim mesarima, skladištarima, vozačima. Dakle, u trgovini nedostaje radnika. Kad gledate prosjek trgovine koji izdaje Državni zavod za statistiku, onda vam je trgovina 9.300 bruto i 6.926 u netu. Trgovina na malo je manji prosjek od opće prosjeka trgovine, pa imate da je to 8.307 i 6.301. Dakle, to je cijela trgovina na malo, a ovo su prodavači koje smo mi prikupili podatke. Dakle, ako taj prodavač radi nedjeljom, on zakonski, dakle zakonski je definirano da on mora dobiti veću plaću. Da, i onda dobije ove 32 kune više. Zakon o radu kaže tamo gdje postoji kolektivni ugovor, tamo smo negdje dogovorili najviše je to 50% više od satnice. To su, nema puno takvih u Hrvatskoj. Jedan dio je zadržao onaj stari dodatak iz bivšeg kolektivnog ugovora koji je bio 35%, neki plaćaju 20%, a neki, boga mi, jako, jako malo i to je, evo, kako smo i razgovarali. Gospodine Budimir, svinjarija da neko radi nedjeljom i da zato dobije 32 kune? Pa, ja sam isto sad prvi put čuo taj podatak, što nam je gospođa iz sindikata iznijela. To ovisi od poslodavca do poslodavca. Mi znamo isto da imamo poslodavce koji imaju iznad prosjeka plaće. Imamo poslodavce, nažalost, koji su ispod prosjeka. Znači, to je tržište koje određuje i tu mi ne možemo puno sad utjecati da mi nekome kažemo koliko on može plaću isplatiti. Svaki poslodavac isplaćuje plaću u skladu sa svojim rezultatima rada, u skladu sa svojom produktivnošću koju ima. Znači, on ne može isplatiti nešto što nije zaradio. To je jednostavna računica. Dobro, ali trgovina ide dobro, zar ne? Sad kad čovjek gleda ove poslovne rezultate, ovi veliki trgovački lanci, svi sjajno zarađuju. Pa čak i mali neki. Vi ste predsjednik, u stvari, imate jedan malu trgovinu, relativno malu. Vi ste dopredsjednik udruge trgovine u Kupu.
Točno. Svima dobro ide, a plaće sve ovakve kako pa smo čuli. Ne bi baš tako, ne bi baš tako. Trgovina je isto dinamična djelatnost i u trgovini isto ima poslovnih subjekata koji propadaju, gdje se stvaraju novi, posebice kod malih. Kad ste spomenuli mali, mali su u jako teškoj situaciji. Mali se svaki dan se maltene gasi jedan mali. To vidimo i sami po ovim ruralnim dijelovima Hrvatske da se ti dućani zatvaraju. Znači, mali su problema. Veliki imaju isto svoje troškove. Imaju isto svoje ovaj davanja koja moraju podmiriti. E sad, neki bolje posluje, neki lošije. Mi sad ne možemo sad iz konteksta, ako vidimo da je jedan trgovac dobro posluje, nećemo sad nikoga tu reklamirati, da kažemo svima je dobro. Ima trgovaca koji ima i loše. Što vi kažete na ovaj vladin prijedlog? Treba li zabraniti, odnosno ograničiti broj nedjelja na koje se radi u godini ili treba ostaviti to slobodno? Koliko se uopće prometa ostvari nedjelju? Pa ja sam poduzetnik i mi smo poduzetnici i mi smo za tržište. Mi smo da tržište djeluje, da se na tržištu slobodno posluje. Mi smo imali prije dva navrata gdje se pokušalo da se zabrani rad nedjeljom i to je završilo, recimo tako, neslavno. Bojim se da će i ovaj sad prijedlog... Hoćete li vi to dati na Ustavni sud? Ne, ako mene osobno pitate, ja neću dati, ali uvijek će se neko će se naći ko će dati. Znači, bilo kakav zakon, bilo kakav propis koji se donosi, ako u njemu puno imate izuzetaka, odnosno pozitivnih diskriminacija, on nije dobar. Ovaj prijedlog zakona ima i dobri stvari. Recimo, dobra stvar gdje se, što je gospođa državna tajnica nije spomenula, gdje će se ukinuti ponovno vađanje MTU-a kad se trgovina prenosi s jednog subjekta na drugi. Do sad se o to mora... Pojasnite nam što je to MTU. To znači MTU, to znači dozvola da možete raditi. Znači minimalno tehnički uvjeti. Znači ako sad ovaj zakon bude usvojen u ovome dijelu kako je predloženo, to se više neće morati. Znači ako imate već jedno MTU, više ga nećete morati vaditi ako svoju trgovinu prodajete. To je dobro. Dobro je, i tu smo blizu, već smo i razgovarali o tome, oko radnog vremena. Predlaže se da to bude do 21. Mi smo to tražili da se produži. U nekim razgovorima koji smo imali sa ministarstvom, mislim da tu možemo isto naći neko rješenje da se to produži. Jedino gdje ćemo imati problema, imat ćemo problema oko ovih ograničenja. Ograničenja, odnosno svođenje na 16 nedjelja i izuzetaka, odnosno pozitivnih diskriminacija koje će morati biti. Tu. Ponavljam opet, ako imamo puno pozitivnih diskriminacija, ako imamo puno izuzetaka, to nije dobro i taj zakon je jake su male šanse da će on zaživjeti. Mi moramo biti svjesni toga da imamo tržište kako imamo. Ono je razvijeno kako razvijeno. Možemo reći da je dobro razvijeno, da nije dobro razvijeno. Po mome, ono je negdje na sredini. Znači, mi ne znamo šta je nama supermarket. Nama se benzinske pretvaraju u supermarkete. I mi sad kad budemo imali, kako je vlada predložila, donosimo takav zakon, benzinske će raditi i ona će se pretvarati u supermarket. Mislite da je to nelojalna konkurencija? Ne da je nelojalna konkurencija, nego mi tu imamo samo pretakanje. Mi sad imamo, sad dođemo, mislim, ne ljute kolege na benzinskim, ali mi sad dođemo na benzinskoj, najmanje se prodaje benzin, prodaje se od Hot Doga do Coca-Cola i ne znam čega. Gospođo Miku Žigman, kako ćete vi to regulirati? Što ćete napraviti? Pa evo, što se tiče, drago mi je što je gospodin Budimir spomenuo evo i neke druge dijelove zakona koji su u stvari pripremljeni na traženje poslodavaca. Primjerice, dakle, taj nastavak djelatnosti gdje se neće... To je dakle zakon o trgovini, o kojem je već bila javna rasprava, sad je dorađen i ponovno ide u javnu raspravu. Da, ponovit ćemo ga u javnoj raspravi iz razloga što je proteklo dosta vremena od prethodne javne rasprave. Ekonomske okolnosti su se u bitnome promijenile. Dakle, na to su utjecali i globalni uvjeti u kojima živimo i poslujemo i smatramo da je potrebno ponoviti. Dakle, zakon. Dobro, benzinska crpka, može se kupiti pivo, može se kupiti hot dog. Da, ali se mogu kupiti, u stvari, može se kupiti ono što je zapakirano. To je ono što je bitno reći za benzinsku postaju. Dakle, ona ne može nikako postati malo prodaja u klasičnom smislu da prodaje živežne namirnice. Jel? I to se ne može dogoditi. Zato što po upravo tim minimalno tehničkim uvjetima ne mogu niti dobiti dozvolu da tako nešto prodaju. Ali prodaju. Kroasani su zapakirani, ne razumijem. Pa kupujemo ih na benzinskoj crpki. Da. Slušamo se.
Pa samo sam htjela reći zapravo stav Sindikata trgovine Hrvatske, počeli smo oko plaća, da mi odavno zagovaramo regulaciju radnog vremena u djelatnosti, odnosno u trgovini. Dakle, da se ne rješava samo pitanje nedjelje i pitanje blagdana. Ovdje je jako važno reći da u Hrvatskoj zapravo mi imamo samo 3 blagdana u koja se ne radi. Sve ostale blagdane radimo i smatramo i da to pitanje treba riješiti, jer to govori i odnos države prema blagdanima koje je proglasila da su neradni dani, pa se trgovine, eto, u te dane nigdje nema sankcije. Gledam onu rang listu, mi smo negdje u sredini Europske unije po neradnim danima, zar ne? Pa da, nismo mi. Ima puno zemalja koji imaju i više dana od nas. I oni koji imaju manje. Da, i oni koji imaju manje. Ali problem je u tome što to nije regulirano. Zakon o blagdanima i neradnim danima samo kaže da su to neradni dani bez tih nekih sankcija, šta će biti onima koji budu radili i neko može raditi i tako dalje, da imamo jednu neriješenu situaciju. Zato se zalažemo da se zakonom o trgovini riješe i radno vrijeme trgovina kroz tjedan, da to bude kroz nedjelju i da se zna da su se blagdanima ne radi. To nam je cilj. Gospodine Novotni, ove godine kažu ćemo imati rast BDP-a od 5,7%, što je lijep podatak, to je odlično. Međutim, već iduće godine najavljuju da dolaze problemi. Globalno gledamo što se događa, sve češće je riječ recesija, stagflacija. Je li u ovakvom vremenu pametno kretati u ovaj tip restrikcija? Pa ja sam općenito protiv prevelikog i čestog interveniranja vlade u ekonomske odnose. To samo donosi dodatnu destabilizaciju. Prevelika regulacija utječe na ekonomske aktivnosti. Poduzetnici su nesigurni, jer ako se često mijenjaju propisi, onda i poduzetnici teško prilagođavaju i moraju stalno prilagođavati svoje poslovanje. A osobito ne u ovim nestabilnim i čestim ekonomski ciklus skraćivali. Mi smo inače ranije imali 10 godina nekakav ekonomski ciklus, dakle recesiju se pojavljivale skoro pa u pravilu svakih 10 godina. Međutim, sad vidimo da su ta razdoblja i kraća, je recimo recesija 2020. godine koja je bila po svemu bitno drugačija od ranijih kriza, jer je imala i na strani ponude i na strani potražnje suspenziju ekonomske aktivnosti. I već ove godine se najavlja, odnosno sljedeće godine se najavlja, dakle 3 godine prošlo do one prethodne krize, da ulazimo novi... Novo je Putin potpomogao tome? Pa uvijek ima neki Putin, znate. 70. godine su to bili rat između Arapa i Izraela. 80. godine je Suezki kanal blokiran. Uvijek imamo mi nekakav vanjski šok koji utječe na pad ekonomske aktivnosti. Puno snažnija recesija je recimo bila neusporedivo snažnija i teža situacija energetska kriza nakon Jom Kipurskog rata između Izraela i arapskih zemalja 72. godine, kad je cijena nafte od 5 dolara u jednoj godini došla na 35, pa 65, pa na 140 dolara po barelu, to koja da sada kažemo da bi bilo 350 dolara za jedan barel. Dakle, vanjski šokovi, mi ne možemo očekivati da će u narednim godinama biti sve stabilno. Neće biti stabilno, pa i naravno ovaj rat koji nam, agresija Rusije na Ukrajinu, ali... Znate, nije nama ni puno dalje bio rat u Siriji, to je po kilometraži skoro pa jednako kao ovaj rat u Ukrajini. Dakle, nestabilnosti su oko nas velika, oko Evrope. Evropa je mala regija. I prevelika intervencija ili prečesta intervencija vlade u ekonomske odnose nikako nije dobra. Jednom se mora to stabilizirati. Stabilna zemlja poput Njemačke i Austrije, koje mi najčešće gledamo i gledamo njihove ekonomske sustave, uglavnom imaju generalno riješeno pitanje radnog vremena u svim djelatnostima. Onda postoje izuzetci. Vi ste živjeli u Njemačkoj, je, da. I, da. Njemačkoj se ne radi nedjeljom. U pravilu se ne radi nedjeljom, ali recimo veliki broj izuzetaka je u mnogim djelatnostima. Naravno da rade nedjeljom i policajci i glumci i televizijski trgovine rade samo suvenirnice, rade u zračnim lukama. A nije tako. Ne, nije tako. Nije. Dakle, postoje i prodavonice koje rade 24 dnevno. Dakle, moguće je dobiti takvu suglasnost od lokalne zajednice koja to regulira, lokalne samouprave. Postoje benzinske crpke koje proširuju svoju djelatnost, pa uz benzinske crpke imamo supermarkete, odnosno prodavonice robe široke potrošnje i u Austriji i Njemačkoj. To su
nisu supermarketi, hipermarketi, ali to su mini marketi koji prodaju sve ono što je dnevno potrebno. Kod nas kad se stavi takav izuzetak, onda Ustavni sud sruši odluku. Da, da, ali to je sad pitanje opet kako to postavljamo. Dakle, mi bi trebali nekako se približavati toj najboljoj praksi ovih zemalja s kojima mi imamo najrazvijenije trgovinske odnose, kao što su Austrija i Njemačka. Njemačka ima po najnovim podacima otprilike, ne otprilike, nego točno 12,8% svih zaposlenih, 32 miliona čini mi se zaposlenih, radi nedeljom, ne svake nedelje, ali radi nedeljom od prilike do prilike i blagdanima, ne samo nedeljom, nego i praznicima, i zato su posebno plaćeni. Dakle, posebno se reguliraju, taj rad nedeljom se posebno plaća. Naravno, nitko nikoga ne može prisiliti. Posloprimac može odbiti rad nedeljom ako mu ti uvjeti ne odgovaraju. Dakle, mi bismo nekako trebali u tom našem ekonomskom sustavu što je moguće više prihvaćati najbolju evropsku praksu, a ne stalno ići pokušaj pogreška, pokušaj pogreška. Ova tema... Dakle, i Račan je išao ograničiti rad nedjeljom. Sanader je išao. Svi su išli. 20 godina mi to pitanje imamo na dnevnom redu i nikako da ga apsolviramo, nikako da ga riješimo. Dakle, jednom trenutku se to... Gospod Živko Žigman kaže da je u stvari Marijana Petir ovo inicirala i inzistirala na tome. To je jedna ruka u Saboru. Je li to istina? To ja nisam rekla. Niste rekli, ja sam to pročitao u novinama. I kažu da ovo uvijek, kad idu izbori, e onda ide ova tema, jer je djelomice ideološka tema. Pa gledajte, to je tema... Ili idu izbori, gospođo Miko Žigman? To je tema koja nije nova, kao što smo danas već konstatirali. To je dio i programa rada ove vlade i jedan od elemenata koji do sada još nije ispunjen. Prema tome, vlada se odlučila u ovom trenutku da ići dalje sa tim propisom i ja mislim, u stvari ovo što je gospodin Novotni rekao, da je model koji predlažemo u stvari vrlo sličan onome što rade druge zemlje. Dakle, nama je Njemačka i Austrija bila u stvari uzor u tome što predlažemo u ovom zakonskom rješenju, jer upravo i oni imaju pravilo nedjelje kao neradnog dana. Postoje određene iznimke koje su opravdane određenim potrebama sektorskim. Isto tako postoji mogućnost da pokrajinske vlasti, što kod nas nije na taj način normirano, ali oni mogu dakle dozvoliti rad nedjeljom u slučaju da za to postoji opravdani razlog. Primjerice, zašto ne bi, Austrija... To ne bi bilo logično da, ne znam, gradonačelnik Dubrovnika ili Poreča, kad vidi da sezona traje duže, da treba organizirati na lokalnoj razini da rade trgovine za veliki broj turista, da donese uredbu i da se radi na lokalnoj razini. Jel bi to bilo možda dobro rješenje? Pa to je jedno od mogućih rješenja svakako, dakle, koje je implementirano u drugim zemljama. Evo, mi smo se odlučili dakle, ići na ovaj horizontalni model od 16 nedjelja, uzimajući u obzir naravno i dosadašnje odluke Ustavnog suda. Dobro. Gospodine Budimir, Slovenci čini mi se da imaju ograničenje da mogu raditi manji trgovci, dakle trgovine do 200 kvadratnih metara. Što vi mislite o tom rješenju? Pa sad, ako me pitate kao maloga trgovca, ja bi to podržao. Ali to je, opet kažem, opet imamo neku pozitivnu diskriminaciju, da li će to naš Ustavni sud uvažiti ili neće. Mislim da mi moramo, ovo što je rekao gospod Novotni, ići ka nekome trajnome rješenju kako to radi nama, gospodarstva koja su uzori kojima mi želimo težiti. Možda i je jedno od rješenja da se to prebaci na lokalnu samoupravu, znači da lokalna samouprava u skladu sa svojim potrebama, znači nisu iste potrebe lokalne samouprave u Dalmaciji, Gorskom Kotaru, Zagrebu, Slavoniji, da ona u skladu sa svojim potrebama na neki način određuje ta radna vremena, to radno vrijeme trgovina, da li će one raditi nedjeljom, do kad će raditi nedjeljom i cijelu tu problematiku. Ako mi to idemo sa razine države i ako donosimo to vrijedi za sve isto, a mi smo heterogeni, znači različite potrebe imamo, mislim da to neće biti dobro. Postoje neki trgovački lanci koji su uveli dakle neradnu nedjelju i njihovi vlasnici tvrde da im se promet povećao. To je dobro. To je ono što sam rekao na početku. Mi se zalažemo za tržište. To tržište. Taj trgovački lanac koji je uveo da ne radi nedjeljom, on je procijenio da je to njemu dobar marketinški, ekonomski, ne znam koji razlog. I on je zadovoljan s tim. Možda će i biti još. Niko ovdje, mi nismo večeras spomenuli da mi već imamo trgovina koje su zatvorene nedjeljom. Zatvaraju se, su neisplative.
njihovi vlasnici to zatvaraju jer je to im neisplativo. Jednostavno, ne nikoga nije drugi prisilio, nego on to sam. Mislim, toga će biti sve više i više. Jer svi mi uzemo olovku i papir i začunamo se. Da li nam se isplati raditi ili nam se ne isplati raditi. I se vama isplati raditi? Kako vam ide? Meni osobno, ja, ako mene osobno pitate, ja možda i ne bi radio nedjelju. Ja, osobno ne. I ne bi radio nedjelju. Ali mi moramo gledati to sve u globalu. Ja sam na takvoj poziciji. Možda vi predstavljate HUP ovdje, Hrvatsku ja predstavljam drugu poslodavaca HUP, da, ali ako i mene osobno pitate, ja možda ne bi. Ja ne bi radio. Ili ja sam na takvoj poziciji gdje baš mi nedjelja se i ne isplati. I ne isplati raditi. Jedno svoje vrijeme nisam radio. Koji je najbolji dan za malo prodaju tjedno? Pa za malo, ovisi sad o poziciji. Koja pozicija? Ja sam čitao sad ove istraživanja koje ste vi dali. Po ovim vašim istraživanjima ispada da je nedjelja najlošija za malo prodaju. Da je petak najbolji. Da je petak najbolji, a da je nedjelja najlošija i da su shopping centri nedjeljom najmanje posjećeni. Svi smo bili shopping centru u nedjelju. Velika gužva, ljudi izlaze tamo ko u kinu. A bili smo i petak. Bili smo i petak. Po ovoj statistici, istraživanjima koje smo dobili, ispada da je ponedjeljak, petak duplo bolji od nedjelje, znači trebalo je biti duplo više ljudi, ali to nije tako. To znamo svi mi koji smo bili u shopping centrima. Znači da moramo, mi što se tiče nas poslodavaca i nas trgovaca, mi smo itekako zainteresirani zajedno sa ministarstvom, da zajedno sa sindikatom. U stvari sumnjate u rezultate tog istraživanja? Ne. Ja to samo kažem kao građana što zapaža. Možda su trgovački centri hramovi novoga doba, pa ljudi izlaze popit kavu, prošetati, vidjeti nešto. To je potrošnja, ali to je isto potrošnja. Na samom kraju, gospođo Štulić, što za radnika u trgovini znači kad dobije slobodnu srijedu ili slobodnu nedjelju? Pa sindikat trgovine se zapravo zato i bori da nedjelja bude taj dan koji će biti slobodan, jer nedjelja i srijeda ne znače jednako kad su slobodne radnice, jer 2/3 zaposlenih u maloprodaji su žene. Dakle, mi smo iz tog razloga i borimo se zato da se pitanje radnog vremena regulira zakonom. Nedjeljom je cijela obitelj se okupi? Naravno, treba, djeca su zajedno, djeca su slobodna vikendom, ne rade, ne idu u školu, idu preko tjedna. Dakle, to je jedan, po nama, civilizacijski doseg da se promijeni praksa koju imamo. Kažu ekonomisti da je radno vrijeme neutralno u odnosu na potrošnju, jer da je potrošnja vezana uz sredstva za novaca koliko građanin ima, toliko će ih potrošiti u vremenu kojemu poslodavac trgovinu otvori. Mi smatramo da jednom dobrom regulacijom radnog vremena, po uzoru na upravo na evropske zemlje, kako god oni radno vrijeme imaju, oni imaju ga regulirano. Dakle, kod nas nema. Mi možemo raditi od 0 do 24 sata. Mi nigdje nemamo to izregulirano. Dakle, mi želimo da se to radno vrijeme regulira, da nedjelja bude slobodna, da blagdani budu slobodni, da postoje izuzeci koji su točno jasno navedeni, da imamo određeni broj nedjelja koji poslodavac može birati prema svom. Naravno, prema svom... Ali vi sad pregovarate, sad ste u kolektivnim pregovorima sa gospodinom Budimirom, dakle, timovi su tu, za stolom, što ćete nam otkriti? Hoće li u perspektivi ta nedjelja biti adekvatno plaćena? Pazite, mi smo u fazi... Ništa ne možete reći. Ma evo, gospođa Štulić im reći, slušamo. Imamo protokol koji nas obvezuje da dok pregovaramo ne iznosimo informacije u javnosti. Ali neće više biti ovo 32 kune za nedjelju. Ja se nadam da ćemo mi naše pregovore dobro završiti, ali vezano za ovu našu regulativu koju mi želimo da se dogodi, jer to će doneti određenu sigurnost, dovešće do pomirenja tog privatnog i poslovnog. Vi danas imate situaciju da po nekim istraživanjima taj koeficijent pomirenja za Hrvatsku je 3,2, recimo, a za Sloveniju 6. Slovenija je uvela neradnu nedjelju i kolega kaže prošli su ustavnu kontrolu Ustavnog suda, sve to riješeno, niko više ne pita, ljudi su se navikli. Dakle, navike se mijenjaju. Mi imamo podršku i građana. Isto smo radili neka istraživanja. Mnogi poslodavci podupiru to da se ne radi nedjeljom. I to i mali i veliki. Ima tu malih koji rade u trgovačkim centrima koji kažu ja kao mali poslodavac ne mogu sebi odrediti radno vrijeme koliko ja mogu, nego koliko mi trgovački centar odredi. Dakle, tu treba voditi računa o tome da tu ima interesa jer nas kao sindikat su mnogi zvali i rekli da podržavaju tu ideju, da se to pitanje riješi zakonski, da svi budu u istoj poziciji, da iznimke budu jasne i da jednostavno svi će se prilagoditi. Radnici će biti zadovoljni. Poslodavac će moći ponuditi svoje proizvode, imat će vrijeme u koje će ljudi kupovati, a građani će se naviknuti. Jedna rečenica za kraj, gospođo Miku Žigman. Kratki hodogram, dakle, ako sve bude teklo po planu, ovo sad ide u javnu raspravu,
Kad bi taj zakon mogao biti izglasan, odnosno donesen? Pa dakle, mi pokrećemo javno savjetovanje do kraja ovog tjedna. Nakon toga idemo u redovnu proceduru sa zakonom, što podrazumijeva prvo čitanje sigurno tijekom ove godine, a onda i nakon toga u drugo čitanje u Saboru. Hvala vam lijepo na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će Treći dnevnik. Laka vam večer.